opozicija je danas nakon nekoliko sati rasprave i onda možda 15-20 minuta dogovora jasno se pozicionirala potpuno jednoglasno oko toga da ova vlada i premijer moraju otići i da trebamo vratiti poluge upravljanja ovom državom iz ruku zapravo onih koji su na kraju krajeva i osuđeni za korupciju u ruke onih koji ova zemlja pripada, a to jesu građani ove zemlje i one parlamentarne stranke koje su spremni djelovati na način koji je u skladu sa zakonom, koji je u skladu sa Ustavom i koji nije kriminalan. Na model upravljanja ovom zemljom, ne samo ovaj koji se tiče kriminala, korupcije itd., nego i onaj koji se tiče činjenice da smo ključne poluge upravljanja strateškim sektorima ispustili iz ruku. Naftnu kompaniju INA-u za upravljanje energetikom, mnoge druge u mnogim drugim sektorima kojima više napravljamo, kao što je isto pitanje primjerice prehrambenog sektora i poljoprivrede, a ta kriza nas već čeka. Mislim da postoji jedno široko razumijevanje u čitavoj opoziciji da nema budućnosti za ovu zemlju ako ne vratimo te poluge u pod javno upravljanje i pod upravljanje i nadzor građana. HDZ je napravio sljedeće, da je u ovoj državi ovako postalo normalno da se krade, da se mobara, da se malo uzme. HDZ je od ove države napravio svoj osobni bankomat, pri tom kreditor bankomat morate znati PIN, a oni ne moraju znati na PIN-iti PIN i to traje godinama. I to traje od one priče koja je sve zanimala s onim sirotanom, sa željezom koji je krao, pa do ove krađe koja se mjeri milijardama. Tome jednostavno treba reći dosta. To sam čitao niz pokušaja pravdanja ovoga što se dogodilo u Iriji. Od premijera koji govori da je ovakva situacija bilo, ima ih, bit će ih, do nekih analitičara koji govore ovdje o nekakvoj pljački srednjih razmjera. Ja sve njih molim da se zapitaju što ova država može napraviti sa milijardu kuna. Koliko vrtića, koliko škola, koliko podmirenih računa onih građana koji u danima koji su pred nama neće imati sigurnost u to niti hoće li energenata, plina, grijanja biti, a kamoli hoće li ih moći platiti. To je realnost onoga što je nestalo u INA. Međutim, čak i da je ovo jedina pljačka koja se dogodila, ona bi zasluživala da svi mi zajedno radimo na tome kako uspriječiti i spriječiti da se ovo pomogne. Međutim, nije. Ovo je niz. Niz koji se iznova događa, koji se ponavlja i koji u stvari sve nas čini kao da živimo u jednom beskrajnom danu koji se ponavlja i svaki put kad se probudimo u Hrvatskoj je isti. Jako mi je drago da smo uspjeli nadigati i Andreja Plenkovića i Gordana Jandrokovića, predsjednika Hrvatskog sabora koji nije našao za shodno u jeku jedne, ne može se to nazvati afere u jeku, jedne epske pljačke u INA-i i istovremeno rasta cijena energenata ne sazvati izvanrednu sjednicu sabora koju je oporba tražila. Uspjeli smo, dakle, se danas ovdje okupiti, poslati poruke hrvatskim građanima, što je najvažnije, dakle, da neće biti ostavljeni u ovoj krizi, da ima onih koji misle na njih i koji se neće miriti sa činjenicom da je korupcija te Plenkovićeve koruptivne klike prodrla u sve segmente našeg društva. Ne samo u naše javne tvrtke ili tvrtke gdje država ima velike udjele. Isto tako, drago mi je da smo se usuglasili oko zaključaka i da smo najavili daljnje oporbene aktivnosti i ja ću evo samo za kraj biti malo hrabriji od kolege Grbina. Ja ću pozvati ljude na prosvjed. Dolazak na prosvjed ne znači da se slažeš s organizatorom. Dolazak na prosvjed ne znači da ćeš potpisati svaku rečenicu tamo na tom prosvjedu. I prosvjed ne znači da netko dolazi zbog poziva, ne znam, Grmoje ili nekog drugog iz opozicije. Ljudi dolaze i doći će na prosvjed jer im je dosta.
vrsta ove pljačke, a tri zahtjeva koje su organizatori prosvjeda stavili, ja mislim da svi mi iz opozicije možemo potpisati. To je odlazak vlade, raspisivanje izbora i raspisivanje ukradenih referenduma. Dakle, pa neka narod odluči što o tome misli. Dakle, tu ništa sporno nema.